premijera spota letećeg odreda Hajde reci mi. Žiri nagrade International Classic Music Award boravio u Hrvatskoj. Lorenzo, sve popularniji DJ, stiže na Doru. Tragovi predstavljaju spot za pjesmu Ružmarin. Jutros kad sam se probudio, nisi bila tu na našem krevetu, a do večeri sam prošao, cijeli grada tebe nisam našao. Kad te spominjem, pretjerujem da nije meni stalo, možda malo, i uhvati me tad, ludilo jer nisam s tobom sad. Hajde reci, hajde reci mi, jesam li ja još uvijek tebi jedini, ili nećeš ili ne možeš reći mi to, moja nevjero. Lipe za tu tebi rođen dan se sprema, što te nema, što te nema. Evo prošla je i godina, ja još uvijek samo vrtim se u krug. Nit je bolja, nit je lošija, sebi samo jedini sam drug. A kad te spominjem, pretjerujem da nije meni stalo, možda malo, i uhvati me tad, ludilo jer nisam. Nema.
U organizaciji Unisona, krovne udruge glazbenika u Hrvatskoj, u Zagrebu i Rijeci boravili su članovi žirija jedine međunarodne nagrade za klasičnu glazbu International Classic Music Award ili skraćeno ICMA. Žiri nagrade čine urednici 19 medija, tiskanih, radija i televizija koji prate isključivo klasičnu glazbu iz 16 europskih zemalja. Svake godine se zapravo od svih produkcija koje su objavljene u Europi bira one najbolje. Naravno da uz to, kao i što je kod nas Porin, se uvijek dijeljuje i neke posebne nagrade za životne doprinose, pa za najboljeg mladog umjetnika. Tako da osim samih izdanja se zapravo ta nagrada na neki način predstavlja ono najbolje u glazbenoj branši. Moram prvo reći da je to velika čast za Zagreb, za Hrvatsku i evo posebno za nas ovdje u Hrvatskom društvu skladatelja što imamo prilike ugostiti ovako jednu elitu, kremu evropskih novinara i medija koji se bave klasičnom glazbom. Znamo da je možda i najveći problem kojeg imamo promocija hrvatske glazbe u inozemstvu i to je i kod klasične ili ozbiljne glazbe slučaj, pa je ovo evo jedan možda dobar put i način da se hrvatska glazba čuje izvan naših granica po tim specijaliziranim medijima i s time i računama. Prostora za izgradnju veće vidljivosti i prepoznatljivosti hrvatske glazbe u Europi i svijetu je mnogo, iako su naši umjetnici na dobrom putu. Naime, u 2019. godini ICMA nagradu za najboljeg mladog glazbenika dobio je hrvatski fagotist Matko Smolčić, kome je nagrada bila dodijeljena u svibnju na svečanom koncertu u Lucernu, gdje je nastupio s Lucern Symphony Orchestra. To je i sama i kao odskočna daska, ali priznanje da ono što ste do sad radili da ipak ima nekakvog smisla, s obzirom da je žiri International Classical Music Awards zapravo iz čak 16 zemalja svijeta, odnosno Europe, i veliko je priznanje da ljudi doslovno iz struke i medijske struke prepoznaju vaš rad, tako da je to za jednog mladog umjetnika, glazbenika jako velika odskočna daska i poticaj za, naravno, za rad dalje i za napredovanje u struci. It's important for a jury like ICMA to discover. Za žiri je važno otkrivati aktivnosti zemalja koje baš i ne poznajemo. Iako je Sanda Vojković članica žirija, a Matija Smolčić jedan od dobitnika nagrade, mogu reći da o hrvatskoj glazbi ne znamo dovoljno, a želim doznati više. U Opatiji je održana i glavna skupština ICMA-a na kojoj su potvrđeni dobitnici nagrada za 2020. Nagrađeni će biti objavljeni 21. siječnja u svim medijima, a nagrade dodijeljene na svečanom koncertu 1. svibnja u španjolskoj Sevilji. Puni klubove diljem regije, a sada se odlučio za korak dalje. Lorenzo stiže na Doru 2020 s pjesmom Vrati se iz Irske. I dok će on biti za DJ pultom na opatijskoj pozornici, pridružit će mu se Dino Purić i reper iz Sobe. Vrati se iz Irske. Ne bih puno otkrivao, sve ćete čuti na Dori u live nastupu u subotu 29.2. Sa svojim pjesmama se fokusiramo na hrvatsko tržište, znači domaću publiku. Tu radimo nešto što mislimo da niko u Hrvatskoj ne radi. Produkcija je funky, IDM, house, znači mješavina toga svega skupa. A upravo ga je ta produkcija prošle godine odvela na neke od najvažnijih festivala, među kojima je i Ultra Europe. Centralni nastup godine je bio nastup na Ultra Europe 2019. godine. Osim toga, godina je bila i bogata u autorskom smislu, odnosno u produkcijskom smislu. Izbacili smo dva singla. Jedan singl je bio sa Goranom Boškovićem, a drugi je bio sa Ivanom Dečakom i Larom iz Bang Banga, koji je zaista dobro prošao, što na radio postajama, što u live nastupima. Producentski tim uz Lorenca, koji je zadužen za remikseve i nastupe, čine osnivač projekta, inače frontman grupe Buđenje Darko Bakić, zaslužan za autorstvo i suradnje, i Zvonimir Dus per Dus, zaslužan za radio edit i produkciju. Volim izaći iz svojih cipela i ući u neke druge, jer to je ono što u stvari daje nekakav izazov i motivaciju u stvaranju glazbe. I nekad mi je čak i veći gušt napraviti pjesmu za drugoga nego za sebe. Evo. Početak godine obilježila je nova suradnja. Lorenzo je odlučio uzeti pjesmu grupe Buđenje Nisi loša, koja već ima plesni funky ritam u sebi, i dati joj novo ruho. Ovih će dana objaviti spot za pjesmu u režiji Ante Gusića. Nisi loša je pjesma od Buđenja, čini mi se 2008. objavljena. To je pjesma koja je jako dobro zaživjela u klubskom prostoru. To je pjesma koju stalno sviramo i jednostavno je
taj elektrodance koji je danas prisutan u eteru jako dobro sjeda na tu pjesmu. Shvatili smo da će to biti odlična suradnja i stvarno je evo na obostrano zadovoljstvo i Lorenzovo klubsko, a i ono u stvari bendovsko je se lijepo spojilo u ovoj pjesmi. Lorenzo ističe kako je najvažnije osjetiti kako publika na nastupima diše, ali što ona traži od svakog DJ-a. Publika kod svakog DJ-a voli da bude unik, kako bi se reklo. Znači da ima neki svoj stil i prema tom stilu ga publika prepoznaje. U biti, kad publika zna što može dobiti od određenog DJ-a, onda je to to. Ukoliko ne stignete zaplesati uz DJ Lorenza u nekom od naših klubova do kraja veljače, učinite to bodreći ga na Dori. Makar zadnji put zagrli me ti, da se moje srce sjeti, da zaviri u riznice sjećanja, pa ga pusti samo neka sanja. Neka te sanja. Tečeš samo ti, umirem u toj ljepoti. Kroz cigarete dim, vidim da si s njim. Znam da sutra bit ćeš sva u bijelom, al samo tijelo. Zelen ružmarin, e da si meni dala ružmarin. Znaš kako mi je živjet s tim, e da te barem više ne volim. Zelen ružmarin, neka mu bude zelen ružmarin. Ako si mila stvarno sretna s njim, e da te barem više ne tečeš samo ti, umirem u toj ljepoti. Kroz cigarete dim, vidim da si s njim. Znam da sutra bit ćeš sva u bijelom, al samo tijelo. Zelen ružmarin, e da si meni dala ružmarin. Znaš kako mi je živjet s tim, e da te barem više ne volim. Zelen ružmarin, neka mu bude zelen ružmarin. Ako si mila stvarno sretna s njim, e da te barem više ne moram ići. Moraš. Zašto moraš? On je ljubav mog života. A šta smo mi? Srodne duše. Čini razlika. Srodnu dušu ne biraš. Ej. Znaš da te volim. Znam. Ružmarin, e da si meni dala ružmarin. Ti ne znaš kako mi je živjet s tim, e da te barem više ne.